Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju ICT Business TV-a. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Dronovi i njihova industrijska i sigurnosna primjena. Odlični rezultati IN2. Uskoro Windows konferencija. Već neko vrijeme govori se o upotrebi dronova u različite svrhe. Prije je to područje bilo rezervirano samo za vojsku, no komercijalizacijom tržišta otvaraju se mnoge nove mogućnosti. Osim malih dronova, danas se sve više traže letjelice koje su visoko sofisticirane, ali i pouzdane i male, ispod 25 kg i s rasponom krila manjim od 3,5 metra, s fiksnim krilima koje mogu nositi korisni teret do 10 kg i koje, ovisno o konfiguraciji senzora i goriva, mogu ostati u zraku i preko 15 sati. Danas u svijetu velika većina letjelica koje možete naći su nekakva vrsta multikoptera. Da li sa 4 motora, da li sa 6 motora, ima ih i sa 8 i sa više. Oni su vrlo jednostavni i zgodni za korištenje. Znači, stavite ih na zemlju, poletite, letite jedno vrijeme sa njima, imate nekakav čak i dosta velik payload može nositi, znači teret u nekom trenutku, ali onda vrlo brzo slete nakon toga. I to je zapravo glavni razlog radi čega bilo kakav sustav koji treba obavljati zadaće koje iziskuju puno prikupljanja podataka, moraju ostajati dugo u zraku, znači imati dugačak endurance. Da li će u budućnosti fuel cellovi moći omogućiti kopterima da lete puno duže? Vjerojatno hoće, ali u ovom trenutku nemate boljeg načina za ostati duže u zraku nego sa benzinskom letjelicom i fixed wing letjelicom. Znači ona svoj uzgon stvara na krilima, opstrojavanjem zraka oko krila, jednom kada postigne brzinu, ona zapravo sa 30%, 40% snage može ostati u zraku, evo u slučaju ove letjelice preko 15 sati. Možda najbolje početi sa tim da je to zapravo avion. To je mali avion i sve što se odnosi na helikoptere i avione u nekom svijetu letjelice sa ljudskom posadom, to se može isto translatirati i ovdje. Znači, jedan helikopter je puno manje otporan na vjetar, jer je to što ova letjelica zapravo leti u masi zraka i ako ima čeon vjetar od 10 metara u sekundi, ona će u ground speedu ići 10 metara manje, ali zapravo njeno opstrojavanje oko krila nije ničim poremećeno. Znači, mi imamo i dalje uzgon od recimo 30 metara u sekundi ili 25 koliko smo je namjestili da leti. Raspon brzina na kojima može krstariti, za razliku od helikoptera, za ovu letjelicu je između 70 i 130 km na sat i to je brzina kojom ćete se više manje kretati u odnosu na zrak. U odnosu na zemlju to može značiti svašta, radi toga što vam je recimo jedan leđni vjetar po ruti će vam dati, ako je on 30 km na sat, dodatnih 30 km na sat ground speeda, znači brzine u odnosu na zemlju. Ovaj SI sustav fizikalni, kad poleti, se nalazi u zraku, a ne na zemlji. Nekva ograničenja po vjetru zapravo se najviše odnose na poljetanje i slijetanje kada je letjelica na maloj brzini i kada je nužno osigurati da u bilo kojem, recimo kad je vjetar na udare, ne dolazi do naglog pada opstrojavanja zraka oko krila, pada aerodinamičkih performansi i onda na kraju u konačnici sloma uzgona ako je ta razlika prevelika. Dok ste to osigurali, zapravo ona može letiti skoro pod svakakvim uvjetima, mogla bi se čak navodno kretati i unazad. Eto, nismo još isprobali, nismo imali prilike, ali vjerujem da će bura na moru nam pružiti takvu priliku. Podaci danas govore kako će rasti upotreba dronova u različite industrijske svrhe, pa se očekuje da će se najveći dio tržišta odnositi na industrije kao što su transport, poljoprivreda, infrastruktura, sigurnost. Ova letjelica može imati raspon težine između 15 i 25 kg. O toj kilaži će ovisiti brzina kojom ona mora letjeti da bi bila u zraku, znači da je opstrojavanje normalno, a onda od tome će ovisiti i sama brzina rotacije. Kad ste spomenuli V1, znači rotaciju podizanje nosa, mi radimo na 11 metara u sekundi, dok je samo poljetanje letjelice se
sa letjelicom od recimo 20 kg desi na 1,18 metara u sekundi. To je nekakva brzina pri kojoj ona sa flapsovima na 10 stupnjeva uzleti i nakon toga je izrazito stabilna i može se letiti ručno ili automatski bez nekakvih posebnih problema. Vrlo brzo obrzava nakon toga i vrlo brzo imate sasvim komotnu brzinu da možete nastaviti let. Ona može poljetiti sa bilo kakvog terena gdje ona ima dovoljno snage za pokrenut se. Znači ukopana u šljunak se ne bude mogla pokrenuti. A sa travnate piste, recimo sa 20 kg letjelicom, kažem svaki put vam to ovisi o masi najviše. Sa 20 kg teškom letjelicom i recimo nedubokom travom koja nije ovoga veliki otpor prilikom zaleta, ona će za 200 metara poletiti. Sa betonske piste će poletiti za 70 metara. Jel? Će razviti te brzine koje su potrebne za poljetanje. Znači, jako vam ovisi. Ali ono što je razlikuje od aviona obično sa ljudskom posadom, osim američkih mornaričkih pilota, drugi avioni ne koriste katapult. Ova letjelica koristi katapult gdje u slučaju da nemamo uvjete za poljetanje sa protrčavanjem na zemlji, što možda preferiramo, onda je stavimo na katapult i ona će unutar tih 3,5 metra sa pneumatskim katapultom razviti 80 km na sat. Letjelice bez pilota, odnosno UAS ili dronovi kako ih volimo zvati, mogu biti s propelerima, a njih najčešće i smatramo dronovima i riječ je o quad ili oktokopterima. Međutim, za industrijsku upotrebu zbog letnih karakteristika, nosivosti i vremena održavanja u zraku, mnogo su bolja rješenja letjelice koje imaju fiksna krila. Dakle, riječ je zapravo o avionima i u tom segmentu svoju priliku traži tvrtka Planet 9. Sigurno ima znači preko 10 ovakvih sličnih platformi koje su štiti dimenzija tu negdje i znači ovakvog oblika kao avion. Znači uzeli smo tijelo letjelice zajedno sa motorom i na njega smo znači ugradili autopilot koji smo onda znači morali isprogramirati, napraviti cijeli algoritam znači za stabilnost same letjelice, pa zatim za algoritam za navigaciju letjelice i onda smo znači treći korak je znači bilo kao za poboljšavanje sigurnosti leta, kao što tipa ne znam od ugradnje padobrana, dodatnih senzora za telemetrijske podatke i onda znači zadnji korak je znači ugradnje nekih korisnih tereta, razno-raznih senzora. Dobro, za početak je znači bilo potrebno napraviti da platforma znači može letiti u nekom, ajmo reći, manualnom modu i zato smo znači iz toga išli graditi priču, znači da bude sve više automatizirana. Tako, naprijed, sada u ovoj sadašnjoj trenutnoj fazi imamo potpuno autonomno poljetanje, slijetanje. Može se graditi normalna RGB kamera koja služi za mapiranje nekog područja, za izradu ortofoto, 3D modela itd. Pa naprijed smo do hiperspektralnih kamera koja služi više za primjenu poljoprivrede. Onda termalne i kamere za uočavanje ne znam, osoba itd. u misijama poput Search and Rescue misija za nadzore nekih ne znam, granica itd. Pa evo, primijetio sam da znači, zadnjih godina da sve više senzore koje se normalno koriste u pravim avionima, znači da se razvijaju u smjeru da budu modularni i ispod 2 kg. I svaki tako neki senzor znači može se isto tako ugraditi na ovakvu neku letjelicu. King Geo Data Management je interaktivna platforma za analizu, planiranje i potporu odlučivanju temeljem prostornih informacija. Omogućava stvaranje i uređivanje prostornih podataka i kartografskih prikaza putem web i desktop alata, prezentaciju, analizu i razmjenu podataka putem web GIS preglednika i standardnih prostornih OGC web servisa te integraciju s različitim poslovnim informacijskim sustavima. Usklađena je sa zahtjevima Inspire direktive i pogodna za uspostavu infrastruktura prostornih podataka. Pa tu su mogućnosti manje više neograničene. Znači sa softverom možemo napraviti što god vam mašta osmisli, recimo to tako. Znači imamo veliku količinu podataka. Ono što prvo postavljamo kao pitanje je što želimo s tim podacima napraviti. Ovisno o tome što želimo napraviti, prema tome se zapravo definira metodologija obrade tih podataka i analitike kako bi do klijenta došle informacije koje su potrebne.
Naša ideja cijele naše platforme i rada s takvim podacima, s prostornim podacima, je upravo to da olakšamo klijentu donošenje nekakvih odluka bazirano na tim podacima. I kao što ste rekli, znači tu se prikupi jako velika količina podataka. Ovisno o tome što promatrate, najčešće to nije jedan prelet, nego nekakvi serijski preleti ako želite pratiti što se s nekim prostorom događa. I tu vi takve podatke ne želite gledati. Želite da vam sustav javi ono što vi iz njih želite vidjeti. Tu dolazi glavnina našeg izazova, recimo to tako, jer sa različitim algoritmima, obradama podataka, ovisno o tome što promatramo, želimo izvući nekakve inteligentne zaključke koji će upravo to olakšati donošenje odluka klijentu. Sad, ovisno o tome o kojoj se domeni radi, recimo ako ste poljoprivrednik, takvi podaci i geografski informacijski sustavi koji se baziraju na takvim podacima su podloga recimo za preciznu poljoprivredu. Ako vi imate nekakve velike poljoprivredne površine koje želite kontinuirano pratiti da vidite kako vam usjevi uspijevaju, da li vaše aktivnosti dovode do povećanja prinosa jer je to vaš glavni cilj, ovisno, znači s tim podacima vi možete kontinuirano pratiti područje i možete pravovremeno dobiti informaciju koja će vam ukazati da nešto napravite drugačije ili da nešto morate u vašim tim postupcima prilagoditi kako bi ti prinosi bili veći. Također, znači, poljoprivreda je jedna od važnih domena u tom segmentu. S druge strane, sve što ovisi o nekakvim aspektima prostora se s tim podacima može pratiti. Od pokrova zemljišta bilo koje vrste do različitih aktivnosti koje se u prostoru događaju. Inače, naša platforma je zapravo, počeli smo oko 2013. godine King uveo geografske informacijske sustave u svoj portfelj, s tim da tada smo razvijali svoju platformu, fokusirali smo se na softver, a pošto su recimo ti prostorni podaci i karte nešto što je velikom broju klijenata bilo izazov i prikupiti te podatke, najčešće nisu imali podatke koji bi mogli im donijeti ono što im treba za njihov sustav. Onda smo se 2015. počeli baviti i podacima, odnosno Europska svemirska agencija tada je počela sa Sentinel misijom, tako da su po prvi put na taj način bili dostupni satelitski snimci koji se obnavljaju svakih 5 dana. To je nešto što je bilo revolucionarno jer takva vremenska rezolucija je u bilo kojem drugom konceptu prije toga bila izrazito skupa. Mi smo također i zastupnici za Airbus Defence and Space koji je komercijalni provider satelitskih snimki, tako da sa tim različitim tipovima satelitskih snimki smo počeli upravo raditi taj koncept platforme da promatramo što se u prostoru događa i temeljem toga dajemo nekakve obavijesti klijentima o nekim promjenama koje su im zanimljive. S tim da sa satelitskim snimcima postoje različita ograničenja od njihove rezolucije do vremenskih uvjeta koji isto tako utječu na to da li vi nešto možete vidjeti na toj snimci ili ne. Onda je to recimo taj nekakav prvi korak analize, a onda kad vidimo na satelitskim snimkama da se događa nešto što je klijentu zanimljivo, onda su tu bespilotne letjelice koje će dati nekakav taj detaljni uvid u neki prostor jer je ipak njihova rezolucija i detaljnost koju oni nude puno veća od ovih satelitskih snimki. I to je zapravo potpunilo tu našu platformu kako bi se kroz različite nivoje preciznosti mogle zapravo dobiti informacije koje su potrebne opet toj podrške odlučivanju koja je tu najvažnija. Znači, mi kao softverska firma, mi znamo raditi s tim podacima, znamo primjenjivati algoritme, ali ono što je tu isto jako važno je domensko znanje iz različitih disciplina. Recimo, vi trebate primjerice agronome koji poznaju način kako se određeni tipovi ponašanja određenih poljoprivrednih kultura mogu raspoznati iz takvih snimki, iz takvih podataka, jer to jesu multispektralne kamere, one daju puno više informacije od onog što oko može vidjeti. Ali znači tu dolazi ta stručnost da se to što znamo na terenu, da se to prepozna na samim tim snimkama. I tu su onda zapravo neograničene primjene. Vama će ti algoritmi pomoći da zapravo sve ono što imate kao prave podatke, točne podatke s terena, da to koristite kao bazu učenja za te algoritme i onda će oni moći prepoznavati sve to što ste ih naučili da oni vide. Tako da tu je opet, vraćamo se na ono pitanje što vas zanima, manje više sve što se događa u prostoru se s tim snimkama može vidjeti. Bitno je da se sve te domene zapravo
tu na neki način da surađuju, da se ta znanja mogu što lakše interpretirati, da ih zapravo onaj ko radi softver da ih može ugraditi u taj algoritmski dio sustava. Što smo znali, više ne vrijedi. Što nas je brinulo, više ne postoji. Što smo učili, više se ne pita. Što se uči danas, još jučer nije postojalo. Mi smo čudo evolucije. Znamo sve jezike. I možemo biti na više mjesta u isto vrijeme. Možemo se javiti svijetu iz stratosfere. I snimiti svjetski glazbeni hit iz dnevne sobe. Imamo nove oblike druženja, dijeljenja, navijanja, izražavanja. Mi smo novi oblik života. Ne želimo pločicu koju nosimo u džepu zvati telefon, jer njome najmanje telefoniramo. Za nas su telekomi stvar prošlosti. Treba nam netko tko razumije svijet kojem mi već pripadamo. Zato, bye bye telekomi. VIP je postao A1. Naš vodič kroz nove oblike života. Lijepo je kad imate stalne kupce i znate sve njihove želje i potrebe. No, vrijeme je da privučete i neke nove. Zato Hrvatski Telekom spaja male poduzetnike s najboljim digitalnim alatima za oglašavanje, kako bi ostvarili prilike za rast. Ako ste mali poduzetnik i imate poduzetničkog duha, u Hrvatskom Telekomu nudimo vam potpunu uslugu oglašavanja na internetu, kako biste pronašli nove kupce u cijeloj Hrvatskoj, ali i izvan nje. Svijet boljih mogućnosti. Hrvatski Telekom. Jedna od najvećih domaćih IT tvrtki IN2 dobila je novog predsjednika uprave Nikicu Škuncu, a dosadašnja predsjednica uprave Katarina Šiber-Makar otišla je u nadzorni odbor i preuzela regionalnu funkciju te će biti zadužena za strateški razvoj akvizicije. S njom smo razgovarali o poslovanju IN2 u prošloj poslovnoj godini, ali i njezinoj novoj poziciji. Poslovne rezultate za 2019. smo već završili, iako revizija rezultata još nije gotova, mogu s vama podijeliti preliminarne rezultate. 2019. godina je godina koja je od osnivanja IN2 bila najbolja poslovna godina u povijesti i po svim financijskim pokazateljima najuspješnija godina za IN2. To je nastavak iznimno pozitivnog trenda, već drugu godinu za redom i onako da budem skroz iskreno, vrlo smo ponosni na taj rezultat. Da podijelim s vama malo financijskih pokazatelja, u prihodu smo u odnosu na 2018. rasli oko 7% i ukupni prihod IN2 grupe je 232 milijuna kuna. Rasli smo i u bruto i u neto dobiti u odnosu na 2018. za više od 80%. IN2 Zagreb je tome doprinio sa 50%. Ukupna neto dobit IN2 grupe bit će preko 17 milijuna kuna. EBITDA za cijelu IN2 grupu iznosit će 29 milijuna kuna, što je 11 milijuna kuna više nego prethodne godine. Kad je IN2 grupa kupljena, mi smo bili iznimno zadužena kompanija. Naš dug iznosio je oko 56 milijuna kuna prema različitim financijskim institucijama. Iskoristili smo uzlet koji je donijela promjena vlasnika, puno smo bolje upravljali naplatama, tijekovima novca i doveli smo se do situacije da IN2 kompanija bez vanjskih dugova i zapravo financijski potpuno nezavisna. Pa ja moram priznati da su meni te globalne pozicije bliske i ovo nije moja prva globalna pozicija, nego treća. Moja prva globalna pozicija bila je direktor u globalnom IT-u u Baru, američkoj kompaniji koja je kupila Plivu. Moja druga globalna pozicija bila je vice president za digitalnu transformaciju u Deutsche Telekom grupi, gdje sam pokrivala različite evropske zemlje, Nizozemska, Austrija, Slovačka, Poljska, Češka, Mađarska, Grčka, Rumunjska, Hrvatska, Crna Gora, Makedonija i Albanija.
Nekako kažu da mi leže te globalne funkcije, pa sam ja od toga prestala bježati i da budem iskrena, jako me veseli ovaj novi izazov i veselim se opet radu u internacionalnom okruženju. S druge strane, moj ostanak u nadzornom odboru osigurat će kontinuitet za Indva grupu i zapravo mislim da je moja promocija na globalnu poziciju zapravo također vrlo korisna za Indva grupu. Omogućit će jednostavniju i konsolidaciju i suradnju sa nekim drugim kompanijama u grupi, a bit ću zadužena naravno ne samo za Indva grupu i za niz drugih kompanija, ali ideja mi je da pokušam pomoći i ubrzati neke akvizicije na kojima se zapravo radilo zadnje dvije godine. Što se tiče neke moje osobne odgovornosti, ona je prvenstveno vezana uz strateške akvizicije i prvenstveno tržište Europe, za internacionalizaciju različitih kompanija unutar grupe, za širenje u nove segmente, dakle kad kompanije imaju ideje o ulascima u nove segmente, proći s njima kroz te ideje i dati nekako senior odobrenje da takav smjer ima smisla. I jedno od dodatnih zaduženja koje me posebno veseli je razvoj senior managementa, dakle leadership u matičnoj kompaniji vlasniku Indva. Tijekom 2019. godine u Indva su se fokusirali na poslovne segmente u kojima su vidjeli prilike za rast i vlastiti napredak i razvoj, ističe Katarina Šibermakar i dodaje kako su predstavili neke nove inovativne proizvode kojima su odgovorili na potrebe tržišta i koje je tržište prepoznalo. Zadržali su i proširili kvalitetnu strukturu klijenata, kako u regiji, tako i na drugim tržištima. Sve je to utjecalo na prethodno spomenuti nastavak njihovog rasta i poslovne rezultate u konačnici, pojašnjava Katarina Šibermakar. 2019. je u smislu projekata bila vjerojatno najdinamičnija godina kad govorimo o količini i sadržaju projekata. I koliko god ih danas nabrojim, sasvim sigurno ću zaboraviti neke iznimno važne, ali htjela bih spomenuti bar neke od njih. Nedavno smo recimo pustili u produkciju informacijski sustav e-okolje za Sloveniju, koji rješava digitalizaciju svih okolišnih dozvola i predstavlja osnovni nacionalni sustav za zaštitu okoliša i prirode u Republici Sloveniji. I to je sustav s kojim se planiramo širiti regionalno. Jako smo puno radili u segmentu zdravstva i u Hrvatskoj i u inozemstvu. Prošle godine radili smo na informatizaciji bolničkih sustava u Saudijskoj Arabiji i Jugoistočnoj Aziji. U Hrvatskoj smo sudjelovali u implementaciji centralnog sustava za elektronički karton cijepljenja i isto tako za prikupljanje podataka i upravljanje lagerom cjepiva na području Republike Hrvatske. U ovom trenutku radimo na digitalizaciji Hrvatske gospodarske komore, koja će omogućiti digitalizaciju svih procesa zapravo digitalne komore i znatno unaprijediti rad i ubrzati rad njenih članica. Sa svojim dugogodišnjim klijentom DGU napravili smo portal GeoHrvatska. Imali smo jako puno investicija u neke postojeće projekte Indva, pa smo jako unaprijedili svoj projekt OpusERP i imali jednu prilično veliku implementaciju nakon dugog niza godina. Puno smo investirali u Invest2, koji je Indva produkt za upravljanje investicijskim i mirovinskim fondovima. Razvili smo cijeli niz modula, između ostalog derivate, koji omogućuju izlazak i na neka druga strana tržišta izvan Hrvatske, Slovenije i nativno regije u kojoj smo lider u ovom segmentu. I razvili smo cijeli niz novih produkata. Neki od njih su recimo Indva BPM, koji omogućavaju digitalizaciju poslovnih procesa i modernizaciju procesa kako u javnoj upravi, tako i u gospodarstvu. Imali smo niz implementacija e-računa. Implementirali smo recimo niz inicijativa koji doprinose, ja bih rekla, svakodnevnom poslovanju tisuće poslovnih subjekata u Hrvatskoj. Između ostalog smo krajem prošle godine implementirali sustav za online registraciju obrta i društava, DOO i JDO. U suradnji sa FINOM implementirali smo portal Infobiz, koji zapravo omogućava objavu svih poslovnih i financijskih pokazatelja i financijske analize za sve poslovne subjekte u Hrvatskoj. Puno smo radili u segmentu mirovinskih fondova, imali smo niz novih implementacija, pretežno u Sloveniji, veće su nam bile Triglav i POZ. Isto tako sa HROK-om smo trenutno u implementaciji sustava koji će omogućiti razmjenu podataka među bankama i evidenciju onih dužnika koji zapravo na vrijeme ne podmiruju svoje rate kredita.
Mi smo inače kompanija, moram reći, koja je dosta osjetljiva na društveni i socijalni doprinos i na zaštitu okoliša. Pa mene osobno posebno veseli nagrada koju smo dobili od National Geographica. To je žuti okvir i tiče se jedne od naših implementacija iz područja ekologije. Prije 2 godine započeli smo s ekokartom koja je implementirana u gradu Zagrebu. Nakon toga smo implementirali produkt Inva Water, koji zapravo omogućava predviđanje gubitaka unutar vodne mreže. Tako da, evo, na to smo bili nekako posebno ponosni. Inače smo firma koja ima i takve zaposlenike i puno vodimo računa i o njihovom zdravlju, ne samo kroz neke uobičajene mjere, tipa sistematski pregled i zdravstveni, nego imamo cijeli niz nekakvih dodatnih inicijativa. Jako potičemo, recimo, bicikliranje, imamo interna natjecanja o broju pređenih kilometara, prosto smo prilagodili na način da ljudi dolaze s biciklima na posao, vrlo često imamo inicijative za promoviranje zdravlja, tako da nekako nas unutar Ing2 posebno vesele inicijative u segmentu doprinosa okolišu, doprinosa društvu, doprinosa zdravlju. Recimo, ono što je možda isto zgodno za pripomenuti je, mi smo regionalni lider u području osiguravajućih društava, odnosno sustava za osiguravajuća društva. Ove godine imali smo nekoliko velikih implementacija. Jedna od njih je CRM sustav za Triglav, koji je prvi online CRM sustav u centralnoj i istočnoj Europi. Jedna iznimno velika implementacija na Microsoft Dynamicsu na koji smo mi razvili određeni set specifičnih funkcionalnosti za osiguravajuća društva. A ono na što smo još ponosnije, mi zapravo zadnje 3 godine investiramo u online digitalnu platformu za osiguravajuća društva, koja omogućava digitalizaciju internih procesa i prodaju i upravljanje premijama od strane klijenta na online način, dakle kroz portale. To je rješenje koje je prepoznato na međunarodnom tržištu i mi smo prošle godine ušli u top InsurTech 100 rješenja u svijetu sa svojom digitalnom platformom koja se naziva Insurance to Digital Customer. Povodom skorog održavanja najveće domaće IT konferencije Windowsa, porazgovarali smo s direktoricom Microsofta Hrvatska Tatjanom Skoko o tome što konferencija donosi povodom 20 godina postojanja, ali i što je Microsoft promijenio posljednjih godina. Windowsi su jedna od najdugovječnijih i najvećih poslovno-tehnoloških konferencija u regiji. Ove godine slavimo 20. obljetnicu. S obzirom da smo 10. godišnjicu slavili u Istri, ove godine se vraćamo u Rovinj gdje ćemo proslaviti 20. rođendan Windows konferencije. Windows 20 Powered by Microsoft se održava od 21. do 24. travnja u Rovinju u hotelu Lone Eden. Umjetna inteligencija će biti krovna tema Windows konferencije. Zašto umjetna inteligencija? Zato što je umjetna inteligencija tehnologija koja ima značajan utjecaj na način na koji živimo i radimo i stvara jednu veliku dobrobit društva u cjelini. Prva 2 dana Windows konferencije su posvećena biznis dijelu konferencije, gdje ćemo prvi dan imati predstavljanje i trekove pod različitim industrijskim granama. Bavit ćemo se malo prodajom, proizvodnjom, javnom upravom i financijama. I tu ćemo pričati o koji su to izazovi koji se nalaze u tim industrijskim vertikalama. Drugi dan u srijedu predstavit ćemo neke od hrvatskih start-upova i nastavit ćemo sa 2 keynote predavanja. Keynote predavanje by Microsoft i Windows keynote predavanje. Ove godine keynote predavač će biti Steven Van Belagem, jedan od vodećih govornika na području umjetne inteligencije i digitalne transformacije i govornik koji ima svoje keynote predavanje u više od 40 zemalja. U srijedu 22. travnja kreće Windows Technology dio konferencije gdje ćemo predstaviti najaktualne tehnološke teme i imati više od 100 predavanja. S obzirom na ozbiljan broj konferencije koje je sada 20, pripremili smo mnoga iznenađenja, međutim nećemo sada sve otkriti, već ćemo ostaviti sudionicima da uživaju i da vide koje su to iznenađenja koje će osjetiti prilikom same konferencije. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj emisiji ICT Business TV-a. Nažalost, sljedeće 2 emisije neće biti iz Barcelone s Mobile World Congressa. On je ove godine otkazan zbog koronavirusa. Umjesto toga, pružit ćemo vam priliku u narednim emisijama da dobijete uvid što se događa na domaćem i svjetskom telekomunikacijskom tržištu, što se događa sa 5G mrežama. Doviđenja!